Na svečanoj sjednici općinskog vijeća općine Dubravica povodom dana općine, načelnik Štritov kao i predsjednik općinskog vijeća Stiperski osvrnuli su se na provedbu projekata na području općine. Istaknuli su neke od najvažnijih projekata, ali i to kako se općina uvijek prijavi na sve moguće EU projekte kako bi iz godine u godinu povećala životni standard svojih stanovnika. Pa evo, veseli nas, približavamo se 30. obljetnici postojanja općine Dubravica, dakle u ovom najnovijem obliku. Ova godina nam je bila izrazito kvalitetno odrađena, dakle imamo puno projekata, puno investicija koje su se dogodile na području naše općine. Gotovo sve su već pri kraju, tako da evo, kroz koji mjesec završit ćemo kapitalne investicije koje su povijesne, zapravo tu nam je kanalizacija koja se provodi već više od godinu dana. Taj projekat je iznimno velike važnosti za ovu našu općinu, velika vrijednost, isto tako i širokopojasni internet koji je upravo pri kraju, čeka se puštanje u rad. Evo pa sigurno. Evo, zbog ovoga, svih tih projekata koji su odrađeni na našoj općini, praktički sa 100% učinkom koje je bilo zacrtano i više, znači nakon ove situacije, potresa i svega tih fondova koji su se pružili, evo, naša općina je relativno iskoristila sve mogućnosti koje su se nudile i na taj način poboljšali ovaj život u općini Dubravica i rješavanje nekih problema koje mi sa svojim financijskim sredstvima kroz općinu sigurno ne bi mogli riješiti u tom tako kratkom vremenu nego u nekim dužim razdobljima. Na daljnji razvoj općine i važnu ulogu koju u njemu ima potpora od strane Zagrebačke županije naglasio Ervin Kolarec. Zaista je lijepo bilo vidjeti izlaganje i predsjednika vijeća, a posebno načelnika Štritova, kada je govorio o ovoj općini koja djeluje punih 27 godina. Ovaj film je rekao više od 1000 riječi, brojni projekti unazad nekoliko godina su realizirani. U realizaciji tih kapitalnih i brojnih projekata uvijek ste imali svesrdnu i snažnu podršku Zagrebačke županije i mi smo itekako financijski involvirani da se ovi projekti realiziraju, a sve za dobrobit žitelja koji žive u ovoj općini. Marin Štritov, koji je evo već punih 6 godina načelnik ove općine, ima viziju sa svojim timom, sa svojim suradnicima. Smatram da rade jedan izuzetno kvalitetan posao i na putu napretka ove općine Zagrebačka županija će vam davati punu podršku. Vidjeli smo da županija daje na svim poljima podršku, kako u odgoju i obrazovanju, kako po pitanju ove komunalne infrastrukture, zdravstva, poljoprivrede posebno, gospodarstva, fondova Europske unije, ali itekako je važno napomenuti da dajemo punu podršku i ovom društvenom životu, jer smatramo da je žila kucavica svake općine i svakog grada društveni život i hvala svim onim udrugama koji djeluju na ovom području i ovoj općini, da naši žitelji koji ovdje žive na kvalitetan način mogu upotpuniti svoje slobodno vrijeme. Moram također istaknuti, kao Zagrebačka županija imamo sjajnu suradnju sa Vladom Republike Hrvatske. Mi smo prva županija koja je potpisala javnolinijski prijevoz, osigurali smo značajna sredstva za potresom pogođena područja Zagrebačke županije. Evo, upravo jučer na sjednici Vlade Republike Hrvatske Zagrebačkoj županiji dodijeljeno je 4,5 milijuna eura sredstava za ona područja koja su doživjela prije neki dan elementarnu nepogodu. Načelnik je posebno istaknuo provedbu projekata koji su financirani iz Fonda solidarnosti u visini od nešto preko 1 milijun eura. Izveli smo dosta projekata iz Fonda solidarnosti. U ovoj godini smo iskoristili iz Fonda solidarnosti samo preko 1.200.000 eura. Da ne spominjem sad i manje projekte koji se redovno provode i svake godine slične i takve projekte provodimo, kao što su asfaltiranje nerazvrstanih cesta. Imamo i izgradnje nogostupa koje smo započeli, staze na groblju, pomažemo i u crkvi, dakle pomagali smo i oko uređenja crkve. Tako da evo, jednostavno se trudimo da pokrijemo sva područja koja su nam bitna za društveni život. Puno nam je, isto imamo i udruge koje potpomažemo na financijski.
limene glazbe, vatrogasce, dakle to je sve u našem fokusu i svima pokušavamo sukladno mogućnostima i pripomoći i pomoći da ostanu i da se trude i da rade na dobrobit zapravo svih nas. Sve ove aktivnosti i projekti imaju pozitivan učinak na život općine u kojoj se bilježi porast doseljavanja. Evo pa tako je, znači s tim svime, znači kvalitetom života i ovom infrastrukturom, vidim na našem području se i doseljavaju ljudi, prodaje nešto te zemlje koje je bilo zapušteno za vikendice, ljudi se zadržavaju, evo broj učenika se povećao u školi, društveni život u svim našim udrugama je opet malo krenuo, znači sa dolaskom tim ljudi i s time je automatski sve življe i kvalitetnije u našoj općini. Na kraju sjednice, kako je već i tradicija, dodijeljena su općinska priznanja za sve zaslužne građane i udruge s područja općine.